Osječki ekonomski fakultet i ove godine bit će središte kreativnosti, znanosti i inovativnosti na još jednoj kreativnoj riznici. Riječ je o popularizacijskom simpoziju znanstvenika i praktičara okupljenih oko milenijske uloge kreativne industrije, a koja će biti predstavljena do sada produkcijski najvećim programom. Očekuje nas deveta kreativna riznica, koja ove godine okuplja 76 izlagača na 30 događanja kroz sve sektore kreativne industrije. Najzanimljivije je doći poslušati panel rasprave, gdje smo pokušali okupiti znanstvenike, kreativce, mlade pojedince, poduzetnike koji će nam iznijeti najnovija zapažanja i trendove iz sektora kreativne industrije. Ovogodišnja tema je burza kreativnosti. U središtu će stoga biti fenomen trgovanja idejama i proizvodima zaštićenim autorskim pravima, uz poseban naglasak na idejne osobnosti kreativaca te ulogu ekonomske znanosti u njihovu izlasku na tržište. 21. stoljeće potvrđuje Platonovu tezu kako živimo u svijetu ideja, a međunarodna zaštita autorskih prava, koja će se obilježiti 26. travnja ove godine planetarno, također će biti obilježena na našoj kreativnoj riznici, jer mi zapravo promišljamo kako trgovati idejama. Želja nam je, poput poljoprivrednih burza, burza dionica, zlata, vrijednosnica, utopijsku i zamisao o trgovanju idejama učiniti što bližom našoj stvarnosti. A sve to ne bi bilo moguće bez studenata koji su kao i svake godine do sada dali izniman doprinos organizaciji ovog događaja. Na riznici mentorski stoje na raspolaganju profesori cijelog Osječkog sveučilišta i okupljamo 40 studenata kroz 2 mjeseca u organizacijskim pripremama samog događanja. S njima mentorski radimo na događanjima, na razvoju događaja, na komunikaciji s medijima, komunikaciji s izlaganjima i sve ono što stoji u organizaciji samog događaja. Zaista smo ponosni na pristup naših profesora, a i samom entuzijazmu studenta s kojima je zaista jednostavno izgraditi i ponuditi sve ono što ih očekuje na kreativnoj riznici. Kreativna riznica održat će se od 25. do 27. travnja, te pozivaju sve zainteresirane da im se pridruže i pogledaju što su za njih pripremili. Ulaz za posjetitelje je besplatan, a dodane informacije mogu se pronaći na web stranici kreativna-riznica.com kao i na njihovim društvenim mrežama.